Dobro večer, dragi moji. Evo mene opet, sa jednom malom željom da ponovo podijelim neka svoja vlastita iskustva, neka svoja znanja koja sam pobrala negdje putem u svom životu, u svom radu i svim ostalim stvarima. Nakon svih tineđera i ostalih priča koje ste eventualno odgledali i odslušali, eto tako negdje imala sam potrebu da na red dođu i naše prekrasne bake i djedovi. Sve što ću vam sada pričati, pričam vam isto tako iz iskustva jedne bake, ili ja sam sama baka. Pa nemojte to shvatiti niti kao nekakvu špotanciju, niti kao nekakve sad velevažne i veleumne savjete. Ne, ovo je sad samo jedna mala prekrasna pričica o bakama i djedovima. Ako se mi sjetimo kako je to bilo živjeti sa bakama i djedovima, mi koji smo imali sreću da smo imali bake i djedovi, da smo se družili s njima, onda ćemo shvatiti da je stvarno negdje jedan divan period kad smo mogli provoditi vrijeme sa dedama i bakama, jer oni su bili uvijek spremni na sve i svašta na što naše mame i tate nisu bili spremni. Bake i djedovi i unuci uvijek imaju nekakve zajedničke teme i uvijek nađu nekakve zajedničke interese ovamo ili onamo, ili možda nisu čak niti zajednički, ali bake i djedovi su uvijek tu negdje puno spremniji da ispunjavaju želje svojih unuka nego što su to roditelji. Bake i djedovi su veliki izvor podrške, razonode i neograničene količine ljubavi. Za razliku od roditelja, bake i djedovi u pravilu ne bi, ali ovo zapamtite, ne bi trebali imati ključnu ulogu u životima unuka, jer su svoj dio roditeljstva i majčinstva već odradili. A i zbog toga što bake i djedovi nemaju tu nekakvu preveliku odgojnu ulogu u toj cijelom dijelu priče, zato i malci vole provoditi vrijeme s njima, jer iz jednog osnovnog razloga djedovi i bake su spremni na sve i svašta, što kažem ponovo, mame i tate su tu vau i jao. Djeca su puno opuštenija i spremnija su na razne igre i igrice zahvaljujući godinama, zahvaljujući iskustvu. Djedovi i bake su tu od neizmjerne pomoći, jer malcima mogu ukazati na puno stvari, mogu podijeliti svoje korisne savjete, svoja mišljenja, razmišljanja, učiti ih pravim vrijednostima, moralu, odgovornosti i svim ostalim drugim stvarima. Čak su i neka istraživanja pokazala da djeca koja su imala sreću u djetinjstvu provoditi vrijeme sa djedovima i bakama, u školi pokazuju puno bolji uspjeh. Zašto? Zato što su emocionalno nešto zrelija, zato što su spremni na suradnju, prihvatljivije im je puno više toga nego drugoj djeci, odnosno djeci koja su na svu žalost ili na svu sreću, kako god da okrenete, u vrtićima gdje ih je jako puno i tako dalje. Djeca koja su s djedovima i bakama su emotivnija i tako dalje, sposobna su održavati ono što je jako važno, prijateljske odnose puno bolje nego ova druga djeca. Djedovi i bake su tu i stvarno, vjerujem, svi koji ih imate na dohvat ruke svjesni ste od koliko velike pomoći jesu. Jer imaju vremena i za čitanje knjige, i za odlaske u kino, i za vođenje u jednu školu, na jedan trening, na ovamo, na onamo, u trenucima kad vi to niste. Druženje sa djedovima i bakama najčešće je prozito sa šalama, zafrkancijama, društvenim igricama i tako dalje. U parkovima možete češće susreti djedove i bake, a možete i na ulicama vidjeti djedove i bake kako guraju kolica, što znači da uskaču u pomoć roditeljima kada ovi to stvarno nekako ne mogu. No međutim, molim vas, ovo više ide bake nego djedove, jer djedovi su ipak onako nekako muški, malo samo zatajniji u tim svim pričicama. Nemojte se, molim vas, naljutiti na rečenicu koju sam ja slušala u početku, jer sam isto tako preplavljena emocijama uletila u razne druge priče. Dobila sam rečenicu od svog sina: ti si svoje majčinstvo odradila sa mnom, ovo je
moje dijete, pa mi molim te prepusti da ja odradim onako kako ja to mogu. Šok i nevjerica u početku, no međutim, kad udahnete duboko i kad zbrojite do 10, onda se sjetite onih rečenica koje su vama upućivale vaše mame ili svekrve i shvatite da vam se kosa na glavi dizala u tim trenucima kad su one svaka sa svoje strane ili svaka posebno krenule sa svojim onim tonu savjeta, za koje ne kažem i ne tvrdim da nisu bili divni i krasni, bili su najiskreniji, bili su u najboljim namjerama. No međutim, ja osobno nisam očekivala to od njih, a to su bila njihova očekivanja koja sam ja iz nekog određenog razloga trebala po njihovim nekakvim uvjerenjima izvršavati. No međutim, nemojte se uvrijediti na tu rečenicu i shvatite jednu jedinu stvar, to što je to malo prekrasno biće došlo na svijet je odgovornost svojih roditelja, a ne vas. To ne znači da ne smijete voljeti svoje unuke i da vam ovim putem želim reći da sad što me Bože bježite glavom bez obzira zato što se taj unuk rodio. Ne. No međutim, nemojte se nikad dovesti u poziciju da pomislite da imate jednaka prava kao što imaju vaš sin ili vaša kćer, vaša snaha, vaš zec, sasvim svejedno. Dakle, oni su roditelji. Zašto? Ako krenete tim putem, onda jednog dana ćete slušati one rečenice ti si kriva zato što je on takav ili ona, whatever, takav ili takav. Dakle, prepustite roditeljima da oni odgajaju svoje dijete, jer će jednog dana u životu oni biti ti koji će snositi sve posljedice dobrog ili manje dobrog odgoja, jednako kao što i vi danas nosite posljedice vašeg dobrog ili manje dobrog odgoja. Ono što, ponovo ponavljam, to malo predivno biće je vaše unuče, odnosno vaš unuk ili unuka. Dakle, svaki put kad želite izustiti nekakav savjet, sjetite se kako ste vi reagirali kada su vama dijelili savjete. Pogotovo danas, u današnje vrijeme, kada su mladi bračni parovi bombardirani sa svih strana, internet, udruge, ovo, ono ili tako dalje. Dakle, oni imaju jako puno izvora informacija i već su ih sigurno prožvakali prije nego što je to predivno malo biće došlo na svijet i znaju kako to izgleda. Jer definitivno ja kad bi sad pričala kako je to izgledalo prije 32 godine, izgledam kao da pričam za vrijeme Nefretite, a ne za vrijeme koje je vrlo, vrlo kratki period. Pa prema tome, udahnite duboko, izbrojite do 10 i tek onda pokušajte reći nešto, odnosno budite tu u onim trenucima kada vam se ta prekrasna mlada bića koja se sama ne snalaze sa tom malom bebom, obrate za savjet, jer jednostavno od vas se očekuje da negdje da budete tu možda, a možda se uopće ni ne očekuje. Prihvatite taj dio priče da se od vas ne očekuje apsolutno ništa. Dakle, razgovarajte sa svojima, razgovarajte sa svojom obitelji, pitajte ih kada, kako, zašto, dogovorite se kada su posjeti, kakve su posjete, što oni očekuju od vas, što ne očekuju od vas i tako dalje. Slagali se vi s tim ili ne, ali definitivno to malo predivno biće pripada vama samo u jednom onom segmentu koji se zove to je moj unuk, odnosno moja unuka. Ima još jedan drugi dio priče i koji vam želim reći, a to je nemojte, drage moje bake i djedovi, snositi ili uopće ubaciti si nekakav osjećaj krivnje u trenutku ako ne osjećate onu neku luđačku euforičnu potrebu da budete svaki dan sa svojim unukom ili unukama, svejedno. Dopustite si da pod te takozvane stare dane, neovisno o tome radite ili ne radite, imate svoj mir, imate svoj ritam, imate svoj određeni život, želite ići u kazalište, želite čitati knjige, želite gledati određene filmove i tako dalje. Ali to ne znači da morate u svakom segmentu biti na dohvat ruke vašim malcima koji žele da čuvate njihovog malca. Dakle, uživajte u čarima biti baka i djed, ali uživajte i u svojim životima.
Zadržite svoj identitet, budite na raspolaganju onda kad vi to negdje želite, kad vi to možete. Naravno, u ovom slučaju ne odnosi se to na onim trenucima kad vaši klinci ne mogu dobiti bolovanje ovo ono, pa trebate uskočiti, pričuvati unuka, odvest ga, ne znam, eventualno na nekakav trening i tako dalje. Ali samo ako se to ne kosi sa tim da vi u tom trenutku želite otići u kazalište ili tako dalje. Ono što je jako važno je pronaći nekakav zajednički jezik, pa mi smo tu, vi ste tu i tako dalje. Dakle, drage moje bake i djedovi, neka vas stvarno ne obuzima taj osjećaj krivnje i nitko ne treba sumnjati da vi svoje unuče ne volite u trenutku ako niste tu na raspolaganju onako na pucanj prsta. Ono što vam danas samo želim reći da bake i djedovi su nezamjenjivi u životu i odrastanju unuka. Velika su pomoć roditeljima, jer ponekad i sami znate da imate potrebu izaći van i jednostavno biti malo sa svojim društvom i ne slušati stalno priče jedne male bebe, nemate potrebu stalno ufuravati se u priču, promijeni pelene, ne promijeni skuha i tako dalje u jednom ustaljenom ritmu. Dakle, bake i djedovi su tu velika pomoć, ali ponovo ponavljam, jedna važna stvar je baka i djed ne imaju ključnu ulogu u odgoju svog djeteta. Baka i djedovi su tu da svoje unuke maze, paze, razmaze, ako treba najviše na ovom svijetu. Roditelji nek rješavaju to na svoj način kako će željeti i jedna jedina stvar je uživajte u čarima što donose vaši unuci, u čarima njihovog odrastanja. Proživite ono što niste uspjeli, proživite sa vlastitom djecom, jer vjerujte mi, biti baka i djed je sasma predivna uloga ako ju doživite kao ulogu bake i djeda. Do nekih novih priča šaljem vam veliku pusu, želim vam ugodan ostatak ove večeri, ovog vikenda i vidimo se uskoro.